Upis djece u javno predškolskoj ustanovi Dragan Kovačević počinje danas i trajeće do 22. juna 2018. godine. Upis će se vršiti u vaspitnoj jedinici Radost, to je centralni vrtić, vaspitnoj jedinici Kuća Mašte, u Kličevu, Vrabac u Ozrenićima, Palčica u Kočanima, Mačak u Župi i u osnovnoj školi Ivan Vušović na Vidrovanu i u vaspitnoj jedinici Proljeće u Ćemencima, kako bismo i tim roditeljima olakšali upis njihove djece jer su ta mjesta malo udaljenija. Upis će se vršiti znači od svakog radnog dana od 8 do 13 časova. Za djecu koja se prvi put upisuju u vrtić potreban izvod iz matične knjige rođenih, kao i potvrda od izabranog ljekara da je dijete spremno za vrtić, dok za djecu koja su već boravili u našoj ustanovi potrebna je potvrda da su roditelji izmirili obaveze prema vrtiću zaključno sa 31.5.2018. godine. Također ove godine će se realizovati kraći program u vaspitnim jedinicama Kosovka, Djevojka i Osmijeh u popodnevnim časovima u trajanju od 3 sata. Uslovi upisa će biti istaknuti već na svim našim vaspitnim jedinicama kao i na našem sajtu i Facebook stranici.